I izlaganja o Lukinom evanđelju svetoga Bede časnoga prezbitera, Marin hvalospjev, i reče Marija, veliča duša moja gospodina, i uzradova se duh moj u Bogu spasu mojemu. Gospodin me, reče, takvim i tako nečuvenim darom uzvisio da to nijedan jezik ne može izraziti, jedva da to može osjetiti najdubi osjećaj srca, zato ga sa zahvalnošću svom snagom duše slavim i sve što god doživljavam, osjećam, razabirem u promatranju njegove beskrajne veličine, rado poklanjam jer se moj duh raduje i zbog vječnog božanstva samog Isusa, to je spasitelja kojega začinje moje tijelo u vremenu. Jer mi to učini velike stvari onaj koji je moćan i njegovo je ime sveto. To se odnosi na početak hvalospjeva gdje je rečeno veliča duša moja gospodina, jer samo ona duša kojoj se gospodinu dostoji učiniti velike stvari može ga dostojnim hvalospjevom veličati te one koji isto žele i pomišljaju poticati. Veličajte sa mnom gospodina i uzvisujmo međusobno ime njegovo. Jer najmanji će se zvati u kraljestvu nebeskom koji ne bude htio dostojno veličati gospodina kojega je upoznao i slaviti njegovo ime. A njegovo se ime zato zove sveto jer on svojom svemoću nadvisuje svako stvorenje i daleko je iznad svega što je stvorio. Priskočio je u pomoć Izraelu sluzi svomu, sjećajući se svog milosrđa. Lijepo naziva Izraela poslušnim i poniznim slugom gospodina, jer ga je gospodin primio da ga spasi, prema riječi Hošeje proroka, Izrael je sluga, zavolio sam ga. Tko neće da se ponizi, ne može se spasiti ni s prorokom reći, evo Bog me pomaže i gospodin prima dušu moju. I tko se ponizi kao dijete, taj je veći u kraljestvu nebeskom. Kao što je govorio našim ocima, Abrahamu i njegovu potomstvu do vijeka. Tu se ne misli na tjelesno potomstvo Abrahamovo, nego na duhovno, to jest ne samo na one koji tjelesno od njega potječu, nego i na one koji su išli njegovim stopama, bilo u obrezanju, bilo u vjeri. Jer i on je neobrezan povjerovao i to mu se uračunalo u opravdanje. Dolazak je dakle spasitelja obećan Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka, to jest djeci obećanja, za koju se kaže, ako ste Kristovi, potomci ste Abrahamovi i baštenici po obećanju. Sretno dakle, majke navješćuju i gospodinov i Ivanov dolazak. Po ženi je došao grih, po ženama dolazi dobro. Jedna je prijevarom upropastila život, a dvije, takmičeći se, taj život navješćuju i vraćaju na svijet.